ne smije uticati. Ne smije uticati jer apsolutno puno je posla napravljeno da se konačno riješi problem koji se isto nije riješio 30 godina, a to je Maksimirski stadion i ne bi se smjelo, ono, ne smije se dozvoliti da ove situacije koje se dešava u Dinamu na to utječu. U tom smislu vidjeli ste da je sportska inspekcija pokrenula proceduru vezano za kontrolu i usklađenost statuta sa zakonom o sportu. S druge strane, Gradski ured za opću upravu isto tako postupa po prijavi jednog člana Skupštine Dinama vezano za sjednicu Skupštine koja je održana u prosincu. Dobiven je zapisnik koji je tražio Gradski ured za opću upravu kako bi mogao postupati po toj prijavi. Sad se traži dodatna dokumentacija kako bi se utvrdilo da li su svi članovi Skupštine imali pravo glasa koji su glasali na samom sjednici. I dalje ne mogu više od toga komentirati jer se radi o upravnom postupku. Gradski ured za opću upravu je zapravo upravno tijelo u županiji, ja čak ne mogu ni izabrati pročelnika bez suglasnosti ministra. A u kojoj fazi su razgovori sa zagrebačkom nadbiskupijom oko zemljišta? I dalje razgovaramo, mislim da idu u dobrom smjeru i vlada se isto tako uključila u te razgovore, budući da je vlada tako je trebao obeštetiti ako bi crkva dobila spor oko zemljišta na sudu, tako da vjerujem da će se to brzo razriješiti. Znači, ako Mamić preuzme vlast, stadion ide. Ako Mamić ponovno preuzme Dinamo, svejedno će se graditi stadion. To nije uvjet. To znači, uvjet je da bi grad Zagreb i vlada, vjerujem, bilo kako imali suradnju sa Dinamo, da Dinamo posluje po zakonu, transparentno i demokratski. Što vjerujem da se mnogi slažu do sada nije bio slučaj. Po ostalo imamo pravomoćnu presudu za izvlačenje više od 100 milijuna kuna novca. To je preduvjet za suradnju. Ali kažem, Maksimirski stadion nije samo Dinamo stadion. Maksimirski stadion, on je gradski stadion, on je u tom smislu i nacionalni, jedan od nacionalnih stadiona. I ne smije se dogoditi da ova dinamika utječe na taj plan.